Dragi zvjerići, danas je opet škola i opet imamo prirodu, a vi dobrodošli u naš novi video! Ne zaboravite like, subscribe, zvonce za notifikaciju i ne propustite današnji sat prirode, sva što ćete naučiti. Su... Ok, zvjerići, da li ste svi tu? Jeste? Kako vidim, Kira, Luce... Đuro, spavaš? Nema spavanja pod satom! No, ne spavam, samo sam malo zadrijemo slučajno. Neću više nikada. Đuro, pa ne možeš spavati u školi. Daj se priberi. Ok, i ko nam se skriva u zadnjim klupama? a ah, Krešo i Slavko. Ok, svi ste tu. O, na početku sata pitam. Ono što smo prošli puta radili. Idemo slučajni odabir. I Slavko Zvjerić. Kako baš mene? Ništa nisam učio. Dakle, Slavko, prošli put smo učili nacionalne parkove, pa nabroji nam nacionalne parkove. Ugu, uh, ajme, ekipa pojma, nemam pomozite, kako se ono zovu, ajme, nije da nisam zapamtio. Uh, plivačka jezera, tako nešto. kako <laughs> kakva plivačka, plitvička valjda. Dobro, otkud bi ja znao plitvička jezera. Onda, um, stvarno se ne sjećam nešto otkud je ali kako ono. Pa kako ne znaš, ja sam, šta sam ja? Ti si ona neka divlja mačka, jel, Risi, jel? Pa da, Risi, kako bi se zvao nacionalni park po meni? Uh, ri, risica <gles> Risica, jesi čula? Risica i Plivačka jezera Ja ću omret da <gles> ja Jojoj, ja, Slavko, nikako mu ne ide ta škola Risica i Plivačka jezera Slavko, pa ja mislim da to nije uopće Dovoljno za pozitivnu ocjenu O ništa, onda jedan Šta ću ja sad kad mi ne ide škola, onda mi ne ide To ti je jedan Ok, pitam dalje Luce Zvjerić Luce, jesi ti je naučila nacionalne parkove za danas? Jesam, jesam. Kira mi je pomogla, sve sam ih naučila. Znači, to su Plitvička jezera, Krka, Risnjak, Paklenica, e, Sjeverni Velebit i oni još imamo na otocima e, Brijuni, e, kornati i Mljet. Bravo, Luce, to je to. To ti je pet. Evo ga. Ok, zvjerići, danas iz prirode učimo zaštićene životinje. To ste kao prvo svi vi, pa ko će nam nabrati koje ste vi vrste životinja? Možeš ti, Kreša? Ja? Ok, znači ja sam bijeloglavi sup. Dobro, dalje, ostali zvjerići? Uh, Slavko je, što si ti ono Slavko? Joj, šta si ono neka vodeni sisavac koji živiš u vodi? Uh, dabar, ne, vidra, vidra, vidra. A, Đuro znam, Đuro je medvjed. Uh, Ales je ris, uh, a, a ovaj, isto znamo, ona je vučica, znači vuk. Uh, aj, aj, šta je luce? Ekipa, pomozite, šta je luce? Ma kriješo, kako ne znaš šta sam ja? Daj, pa sto puta su rekli. ja znam da nešto isto ko medvjed nešto, ali mi nikako ne paše to. Kako ono? Um, da, medvjedice, ali kakva medvjedica? Iz kojeg mora? Bože, pa otkud bi ja znao? Iz Jadranskog mora, Jadranska medvjedica. Hi, hi, hi. sad si Jadranska medvjedica. Joj, krešo, Sredozemna medvjedica. Ok, Sredozemna medvjedica, koliko sam dobio? Hm, ovo je nešto između tri i četiri. Ajde, daću ti četiri za poticaj. Jej, super, idem na mjesto u svoju zadnju klupu. U redu, idemo dalje. Đuro, da ti to opet spavaš? Ma Đuro, ne možeš spavati pod satom. Jao, kad ja to jednostavno ne mogu izdržati, dosadno mi je. Kako ti to može biti dosadno? Pa učimo o nama, Đuro. Da, Đuro, učimo o nama, to nije dosadno. Idemo učiti još zaštićenim životinja. Dobro, zvjerići, sada ću vam prikazati jednu životinju na našem slajdu, a vi ćete mi reći koja je to životinja. Evo ga, da li neko zna, da li neko prepoznaje koja je to? E, ja znam, ja znam, Uh, to je onaj uh, konj nekakav u vodi, nikad mi nije bilo jasno kako konj može biti u vodi, ali znam da je nešto kao konj. Joj, pa nije to konj, to ti je riba. A kakva riba, Kira, pa vidiš da liči na konja. Znam da liči, ali zato se zove morski konjic, ali to je riba. Bravo, Kira, jako dobro, to je morski konjic i to je riba. Dakle, to je riba koja ne nalikuje na ribu, već na šahovsku figuru konja. Kod morske konjica mužak je taj koji je mama, a ne ženka i mužjak rađa. Oni u biti nemaju peraje, osim male leđne peraje koja ih drži uspravnima. U redu, Zvjerić, da čujem sad ko zna koja je ovo zaštićena životinja? Ha, zna li netko? Kira se opet javlja, reci Kira. Ja znam, znam, to je čovječa ribica. Da, <laughs> čovječa ribica, daj Kira. Pa je, pitaj Olgu. Ma dajte, ekipa, pa ovo čak i ja kužim da nije ni čovjek ni riba. Kakva čovječa ribica? <laughs> E pa zvjerići, Kira je u pravu. To je čovječa ribica. Što? Što se rekli čovječa ribica? Ma to ne postoji, ekipa, kako čovječa ribica. Ha, čak se i Đura probudio je na čovječu ribicu. Čovječa ribica je vodozemac koji živi u krškim podzemnim vodama. Boja tijela joj je bijela sa nijansama, žute i roze. Zbog sličnosti sa ljudskom kožom dobila je ime čovječa. Ima zakržale oči, kratke i zakržale noge i diše škrgama. I to bi, zvjerići, bilo sve za danas iz prirode. Da imate kakvih pitanja? Uh, ja nemam pitanja, ali ovo je stvarost, stvarno smiješno. Znači, riba koja izgleda kao konj i čovjek riba koja izgleda kao, ne znam, glista. Pa to je neviđeno. E pa to je tako, zvjerići. Za domaću zadaću trebate proučiti što su to endemi. Vi ekipa isto imate tu domaću zadaću, Lajkate video i pridružite se našem kanalu i dajte nam malo podršku. Imate u opisu videa link i vidimo se u sljedećem videu. Ćao ekipa! Evo otvaram, mama oni su tu, slatki.